Nema se puno vremena, pokušat ćemo postaviti par pitanja o štrajku. Ovdje su stranci. Split je pun stranaca. Turizam je i dalje prilika za razvoj. Evo jedan naš domaći čovjek, osjećam. Mladi gospodine, molim vas. No? Spanish. What you think about strike? No, not them. Okay. Excuse me. Thank you. Andiamo a casa. Andiamo a casa. A dove è casa? A niente. Niente. Što vi srce mislite o cijeloj situaciji? Ova kompletna situacija je vrlo teško zapletena. Najprije vlada ne radi svoj posao. Najprije svi u vladi, svi van vlade kradu i pljačkaju. I od toga nema apsolutno ništa. Ono sve skupa što je bilo i ono ostalo iza rata, sve su propalo i sve. Sada ovi hoće, vidite što hoće, da bude narod lud, da budu djeca neškolovana. To je srce države. The other part of song. We don't have so much time. Okay, The next time. Thank you. God bless you. Nije li srce države na jedan način vezano sa kršćanskim stavom? Kršćanski stav, to ne igra ulogu religija ne bi se smjela miješati u to. Pardon, zašto se ne bi smjela? Zašto bi? Pa zna svak da se Hrvat. I to je bitno, to je jedna prava jedna stvar. A kršćanstvo, neka bude kršćanstvo. Neka tamo bude kako je i bilo. I nek iđe tamo gdje treba. Pravo na štrajk? Ništa? Ne? Dobro. A znači radnik da bude radnik i da bude pošten radnik. Njima, to su jedni paraziti. Svi popovi i fratri. One su paraziti koji žive na račun druga. Mi umrijete mater. 300 ukop, 300 kropljenja kuće. 600 odmah. Malo ovako. Rekli bi jedan detalj, malo kreativan. 300, to je kao 3 i još jedna 300, još jedna 3. Nije li to 3 kao 33 Isusove godine? Mora biti. Isus je bio čovjek pravi, bio je u ono vrijeme kao šta se bori za vlast. On je bio voditelj radničke klase. Bio najveći radnik. U ono vrijeme bio pošten čovjek, oko sebe skupija sve ono šta je on treba. I među vremena šta se dogodilo? Dogodilo se jedno veliko zlo. Uhvatili ga, izdali ga, razapeli ga i sve skupa. A ono što je on uskrsnija, to on čača neka njegov uskrsne ko to govori. To nema nikakve veze. Štrajka nije bilo kad sam išao u školu, a sad... Sve smo rekli, hvala lijepo. Štrajka nije bilo kad je čovjek išao u školu. Tako je. Pitaj što? Keme šahali, tjela hali, el ah, ella, na. Slušajte, ovo vam je duh uskrslog jezika Isusa Krista aramejski. Ja kao jedan vjernik, kao vjernik, govorim vam u uskrslom Kristu, znači to je moguće. Nemoguće. Opet vam kažem, malo šale. Kija šahali, emjarahal. Govorim na hrvatski, pa će mene ti jezici ne interesira. Kamo sreće da nisu došli u Hrvatsku. No, dobar dan gospodine. Pravo na štrajk? Ništa. Prijatelju, pravo na štrajk? Pa... Ne. A koji je razlog? A razlog je, ako radim ja za malu plaću, onda jebi ga. Pa ne znam, stvarno nisam upućen u to. A da nije možda na dijelu jedna politička subverzija,
glede vladajuće stranke i vlade koja je na vlasti? Može biti da je i to. Ne bojim se po pitanju toga. Država je narodna i država ima, ovo je demokracija. Kako oni to nose sa sebom, a demokraciji, u svakoj demokraciji je dozvoljeno zbora, dogovora, pjevanja i ti svi stvari i luksuza i ovoga svega ostaloga. A bogati, a šta drugo ćeš bolje? Sve jasno. Jasno, Sad još direktno pitanje, kad je privatnik i radnik mogao štrajkat? nikad. Mora raditi. I don't speak that language. Hrvatski? No, it doesn't speak the language. Pa momentalno ne znam od kojem štrajku govorite i nemam stava. Da. Pa recimo štrajk profesora i svih onih koji su u školama. A što se tiče štrajkaša iz škole, pa mislim da i podržavam u njihovom prosvjedu. I mene su 2 sina bila u ratu. Ja sam šofer u Jadran Transa bio. Vozan sam municiju. Pa mi nisu dali ništa, zato nisam tija ništa ni uzeti. U ono vrijeme sam mislio da će biti to sve ok. Imat ćemo svoju državu, radit ćemo kao ljudi, bit ćemo pošteni, jedan drugoga uvažavati, da budemo ravni jedni drugima, isti. Mi ljudi sami moramo biti, ili oni u vrhu ili ovi na dnu. Mi smo svi ljudi. Na ovoj zemlji mora svaki čovjek imati svoj kutak. Strike? Which strike? When the people that don't want to work and want to change the world without work. Want to change war without work? I don't know. Don't know. It's not possible. I don't know. Is this in Croatia? Yes. I don't know anything about it. Ne treba meni diplomacija. Diplomacija vidi šta radi. Samo pogledaj kako ide naša diplomacija. Pa to bi prije, najbolje seljak bi ovo prije, koji ima na primjer, koji ima veliko imanje i sije sve živo šta postoji. Šta će njemu i demokracija i palatalizacija. Znate šta je palatalizacija? Da. Pravo na štrajk i vaše mišljenje o tome? A nemam ja mišljenja o tome. Stvarno nemam mišljenja o tome. U principu čovjek kad radi... Ima pravo na štrajk. Ima pravo na štrajk, ima. A ima li taj koji radi pravo da bude još odgovorniji u svom poslu? Ima pravo. Ne samo pravo, nego treba biti i krajnje odgovoran prema svakom poslu na kojem se nalazi, uključujući školstvo. Tako je. Upravo ste. I prema tome to su stvari koje mi smo najebali. Mi smo najebali kao narod, ali ovo narod je ovo jedno pleme rusko, tursko. Sad idemo jedan detalj, ovdje čuli smo mnogo puta ujedinjenje Hrvatske demokratske zajednice i SDP-a. Šta mislite o tome? Pa to je istina. Da. A što mislite, da li ovdje na djelo jedno medijsko, ajmo reći, forsiranje jedne činjenice koja u biti uopće nije prirodna prema ovim našim prostorima i prema svemu što je u Hrvatskoj? Ja mislim da je. Eto, hvala lijepo. Bogu hvala. Okay, you can say something about our Croatia. Croatia, a lovely place. I really like Hvar. Scooting around the island, very nice. Yeah. You are still in Croatia, you enjoy in this time? Very much so. Back to New Zealand tomorrow. Send a message about Croatia. Yeah, come here. You won't regret it. It's very cool. Let's go. Croatia, beautiful country. Ljudima nije draga tema štrajk. Ljudi u naravi izbjegavaju javnost, izbjegavaju otvorena pitanja koje se tiču cijeloga društva. A vrijeme je da se mijenja nešto. Vrijeme je otvorenosti prema svim ključnim problemima hrvatskog društva. Iz tog razloga YouTube, Bačvice, idemo na Bačvice i kanal koji pratite